Pozdrav, ovdje je inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo BMW seriju 3 F30 iz 2012. godine sa 209.000 km. Znači ovaj auto pokreće 2.0 dizelski motor od 85 kW, odnosno 115 konjskih snaga. Trenutni vlasnik je drugi, servisiranje u privatnom BMW-ovom servisu. Gume na auto su iz 2017. godine, također dolazi uz dodatni set aluminijskih felga sa zimskim gumama i kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. A od opreme na prednjem dijelu možemo izdvojiti svjetla za maglu. Nema nikakvih oštećenja na prednjem dijelu, sve je potpuno uredno. Također aluminijske felge, BMW-ove originalne. Diskovi i pločice su u poprilično dobrom stanju. Što se tiče lijeve strane vozila, nema nikakvih većih oštećenja, sve je potpuno uredno. Imamo par manjih sitnica, znači na pragu i nešto ovako po vratima. A što se tiče stražnjeg dijela, sve je lijepo očuvano, nema nikakvih vidljivih oštećenja. I desna strana, uredno. Što se tiče same unutrašnjosti, stanina je u odličnom stanju, stražnja klupa je preklopna, također imamo i otvor za skije. Sjedala su od tkanine, imamo Isofix, naslon za ruku, električne podizače za stražna stakla, isto tkanina je lijepo očuvana s obzirom na samo godište i kilometre. Električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora, oba sjedala su podesiva po visini, automatsko paljenje svjetla, tempomat, kožom presvučen upravljač, grijanje sjedala, modovi vožnje, mehanički mjenjač sa 6 brzina, automatski klima uređaj, naslon za ruku, isto unutrašnja stvarno lijepo čuvana, nigdje nemamo nikakvih oštećenja. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto odličan za veća putovanja, nije veliki potrošač. Odličan je za neku obitelj, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!